Na grobniku je održana vježba i smotra pripadnika i opreme državne intervencijske postrojbe civilne zaštite Rijeka. Danas je ovdje prezentiran jedan završetak ciklusa projekta OIO, znači opremanja i osposobljavanja, gdje su bila postrojena 4 modula državne intervencijske postrojbe Rijeka sa svojom opremom uz prikaznu pokaznu vježbu. 231 pripadnik je prošao kroz ciklus obuke, spašavanja iz ruševina, spašavanje iz voda, tehničko-taktičku potporu, logističku potporu, znači sve one bitne elemente koje se rade u velikim nesrećama i katastrofama. Jer upravo sustav civilne zaštite preuzima kontrolu u trenutku nesreće ili katastrofe većih razmjera. Velika nesreća je onaj moment kada redovne operativne snage nisu dostatne da bi odradile aktivnost. Mi smo, ajmo reći, dopunski operativni kapacitet sa svojim resursima i sredstvima. Znači, ako gori jedna kuća, to nije velika nesreća ili katastrofa. Ali kad je rešto kao u Petrinji, normalno da smo mi tamo među prvima. Ali isto tako, su među prvima kod nekih specifičnih okolnosti koje se mogu okarakterizirati prijetećima za širu društvenu zajednicu. Pa evo, bili su uključeni ovdje kad je bila bomba, vađenje bombe iz riječkog akvatorija i svim drugim aktivnostima koje su veće karakteristike, opasnije i potrebnije su ovakvi specijalna znanja i specijalna oprema. A takve specifične okolnosti iziskuju kvalitetnu opremu i dobro uvježbano ljudstvo. Iz perspektiva DIP-a Rijeke možete i sami vidjeti brojna nova vozila. Mi trenutno imamo 8 novih vozila, 3 nova čamca uz postojećih nekoliko. Očekuje se i projekt Europske unije Rescue Decon i razvoj modula za RKBN sa cisternama, sa dodatnim transportnim kombijima i za ljude i za opremu. A osim ljudstva i opreme, postoji još jedan bitan faktor uspješne intervencije. Ovo je Hači. Hači je belgijski ovčar, star 3 godine i pas je civilne zaštite državne intervencijske postrojbe i sa još nekim postrojbama radi. Potražni psi su iznimno korisni upravo zbog svojih specifičnih karakteristika, te su dio interventnih timova dugi niz godina. Zbog svoje sposobnosti, prvenstveno njuha, su izuzetno korisni u ruševinama. Inače, za potražne pse u ruševina se kažu da su olimpijci među psima, zato jer stvarno mora imati pored njuha i cijeli niz fizičkih predispozicija, karakteristika da bi mogli raditi taj posao. Pa kod psa se najviše traži, kod potražnog psa se najviše traži radoznalost. Radoznalost je onaj kuriozitet i naravno i socijalizacija, znači prijateljstvo sa ljudima da nije agresivan. A osim potražnih pasa, državna intervencijska postrojba Rijeka trenutno broji 221 osobu u pripravi, raspoređenu u raznim modulima, za spašavanje iz ruševina, ronioci, tehničko-taktička potpora te logistika. Položen je temeljni kamen za izgradnju Srpskog kulturnog centra u Rijeci. Još jedan centar otvorenih vrata, još jedan centar pozitivnog mišljenja, još jedan centar u kojem će razlike činiti uzajamno bogatstvo svih ljudi koji ovdje žive. Centar će se graditi na Rujevici u neposrednoj blizini Češkog doma. Površina terena je 2800 kvadrata, od toga je sam objekat na nekih 800 kvadrata u tlocrtu na 3 etaže. U centru je prizemno predviđena dvorana kapaciteta do 100 osoba, uredski prostori te biblioteka, a na prvom katu nalazit će se izložbeni prostor. Na zadnjem katu će biti nekoliko soba i apartmana koji će biti namijenjeni i za korisnike doma i kad imamo goste, ali i za istraživače i za studente koji će biti na Riječkom sveučilištu. Autor projekta je arhitekt Vladi Bralić. Drago mi je isto tako da je ovo arhitektonsko rješenje došlo od riječke struke, naime riječki arhitekt je ovdje angažiran, isto tako izvođač radova je riječka tvrtka, tako da možemo reći da je investitor, u ovom slučaju Srpsko narodno vijeće, itekako vodilo računa i o uključenosti domaćih gospodarskih subjekata u realizaciji ovog za njih vrlo važnog projekta. Gradnja Srpskog kulturnog centra financira se novcem iz državnog proračuna, a vrijednost je 5,2 milijuna eura.
Bogatstvo različitosti je slogan naše županije. Bogatstvo manjina, 22 njih, 10% stanovništva, jedan krasan suživot, nikada u svađi, multikulturalna, multietnična sredina kao što je Rijeka, Primorsko-goranska županija, to dokazuje svaki dan, pa i gradnjom ovog kulturnog centra Srbije. Izgradnji centra veseli se i studentica Natalija. Biće nam najbitnije da možemo imati kulturalne aktivnosti, zabavne aktivnosti poput koncerata uz izložbeni prostor, pošto se barem ja kao pojedinac bavim fotografijom i medijima na jednom mjestu i da ćemo tu moći ugostiti svoje prijatelje iz ostatka Hrvatske koji su nas svih ovih godina ugošćavali u svojim centrima. Srpski kulturni centar gradi se s ciljem afirmacije nacionalnih, kulturnih i društvenih potreba srpske zajednice uz otvorenost prema svima. Povjerenje koje imamo međusobno je nešto što će zasigurno dovesti do toga da Srpski kulturni centar bude na ponos svim građanima grada Rijeke i svim onim dobrim ljudima otvorena srca koji će dolaziti ovdje. Završetak radova planiran je na jesen iduće godine. U drugoj fazi planira se izgradnja dječjeg igrališta i vrtića. Lipa pamti. Izložba je otvorena na Korzu povodom 80. godišnjice stradanja sela Lipa. Izložba je povijesnog karaktera, dakle tematizira zločin koji se u Lipi izbio 30.4.1944. godine, kada su nacisti i fašisti, dakle u svega nekoliko sati, ubili 269 Lipljana. To su sve bili civili, žene, djeca i starci. Potom su selo temeljito pljačkali i spalili. Među stradalima bilo je 96 djece, a najmlađa žrtva bila je Bosiljka Iskra, koja je tada imala samo 9 mjeseci. Potresne brojke i činjenice o kojima svjedoče fotografije. Izložba dakle donosi povijesni kontekst, povijesne okolnosti stradanja, ali se ona okreće i ka preživjelima. Tako da govori o njihovom povratku, riječ je o njih stotinjak jeli, koji su preživjeli, o njihovom povratku na zgarište, o mukotrpnoj obnovi sela i nastavku samoga života u Lipi. Izložba prvi puta javnosti predstavlja i sačuvane fotografije stradalih Lipljana. Ja svaki put kad odem u Lipu ili svaki put kad pročitam ovakve neke stvari, ja ne znam koga to ne takne kad pročita što je sve ljudska ruka spremna napraviti. Hrvatska, Primorsko-goranska županija i Rijeka, upravo zahvaljujući antifašizmu, hrabrim ljudima ovoga kraja, bila na pravoj strani povijesti. Kulturom sjećanja zapravo borimo se protiv onoga što je sve učestalije u našem prostoru, a to je relativiziranje i revizionizam povijesnih činjenica. Potresne slike u centru Rijeke samo su početak obilježavanja 80. obljetnice. Glavni dio dogodit će se kao i svake godine u memorijalnom centru Lipa pamti. Lipa upućuje na presudnu važnost uvažavanja drugog i drugačijeg, na važnost tolerancije, nenasilne komunikacije, na važnost zalaganja za prava drugih ukoliko vidimo da su ona narušena. Dakle, poruka je Lipe zapravo da mir počinje sa svima nama ponaosob. U Omišlju je prigodnom svečanošću obilježena 79. obljetnica oslobođenja otoka Krka. Jednodnevna borbena partizanska akcija oslobodila je otok od fašističkog okupatora. Istovremeno je krenula akcija u svim garnizonima, da tako nazovimo, to su općine na otoku Krku. Ovdje u samom Omišlju, znači je to oteglo se do kasno na večer, upravo zbog toga što je dosta garnizona imao Njemaca i Ustaša, negdje oko 240 koji su praktički su se borili za svaku ulicu. Bile su to završne borbe za oslobođenje teritorija. A četvrta armija, koja je osnovana u proljeće 1945. godine, dobila zadatak da krene, to su bile uglavnom dalmatinske jedinice, da krene prema zapadnoj granici kako bi se oslobodila Rijeka, Istra i Rola, još uvijek bili su tu jake njemačke snage. U desantu je poginulo 16 partizanskih boraca, 54 su ranjena. Jedan poginuli borac bio je s područja Krka. Inače je bio s područja Vrbnika, Sparožić, Josip, koji je ovdje položio svoj mladi život, imao je samo 22 godine. Ponosni smo na ta vremena i svake godine obilježavamo dane oslobođenja mjesta i područja današnje Primorsko-goranske županije, kazao je Tamarut. Ono što je bitno, a to je antifašizam.
antifašizam, jer da nije bilo tih boraca, da nije bilo borbe protiv antifašizma, a pogotovo na Krk. Krk je počeo već da anuncije 20. godina prošlog stoljeća, a fašizam se pokazao u pravom licu i puno je ljudi završilo u logorima, puno ljudi stradalo, o podaci su poznati koliko je Krčana jako puno stradalo u Drugom svjetskom ratu. Jedino na tim temeljima možemo gledati na budućnost, jer antifašizam je naša prošlost, sadašnjost i budućnost, zaključio je Tamarut. Počelo je drugo izdanje festivala menstruacije koji ima za cilj ukazati na važnost žena u borbi za dostojanstvo i zdravlje. Tri dana najrazličitijih aktivnosti imamo za djevojčice, za njihove roditelje, naučiti kako razgovarati o prvoj menstruaciji bez srama. Riječ je o kreativnim i psihološkim radionicama s ciljem razbijanja stigme. Da se nekako počne podizati svijest o tome da ne samo da to nije ništa sramno, nego isto tako da mnoge naše sugrađanke ne mogu si uopće priuštiti osnovne menstrualne potrepštine. Festival sa sobom nosi i novinu, a to je proširenje tematskog fokusa. Ne samo na menstruaciju, nego općenito žensko seksualno reproduktivno zdravlje i kako su žene tretirane unutar zdravstvenog sustava. A njihova svjedočanstva kroz performans Ja nisam luda utjelovila je umjetnica Nika Rukavina. Nakon mjesec i pol sam imala operaciju, uklanjanje ciste, a nakon još mjesec dana od navedene operacije, još jednu operaciju kad sam ostala bez jednog jajnika. Ne, mi nismo lude. Kad osoba govori o problemima koje imaju, se ne sluša i ne radi se na tome da se jednostavno otkrije šta je osobi i koje je uzrok tih bolova koje ona ima. Kroz izvedbu se proteže i tema endometrioze kao bolesti koju je teško dijagnosticirati. Ja isto bolujem od endometrioze, tako da mi je ta bolest vrlo bliska i to je bolest stvarno koju se apsolutno ne priča. Di se ni novi lijekovi, eto sad se negdje razvija novi lijek nakon 40 godina. Veliki broj žena pogođen je ovom bolešću, ali se ona ne tretira na pravilan način, ističe Rukavina. Nismo lude i da moramo ustrajati u tome da nas se sasluša i da se jednostavno čuju naši problemi i da se nađe uzrok onoga što je. Dugotrajni sudski postupci i visoki troškovi suđenja, nezadovoljstvo presudom, sve to možete izbjeći postupkom mirnog rješavanja sporova. Daleko zadovoljniji, ne odlučuje sud, ne odlučuje sudac, na sudu ne mogu birati suca, ovdje sami odabiru medijatora, na neki način zadrže sve te odnose u budućnosti i s tim doprinosimo i na neki mirniji način i ponašanje ljudi i osjećaje ljudi se poslije jako dobro osjećaju. Na taj način se rasterećuju sudovi, a ljudima je to brže i jeftinije. Sve to regulirano je i poboljšano novim zakonom o mirnom rješavanju sporova koji je donesen prošle godine, temeljem kojeg je propisano i osnivanje centra. Centar znači za mirno rješavanje sporova koje je praktički osnivač Republika Hrvatska preko Ministarstva pravosuđa i uprave, oni vode registre. Vode registre medijatora i vode registre institucija. Dok je u Sloveniji samo prošle godine pred tamošnjim županijskim sudovima pokrenuto 2500 prijedloga mirenja, u Hrvatskoj nedostaje povjerenja u takav način rješavanja sporova, no nikad nije kasno. Možete pokrenuti prije sudskog postupka, možete pokrenuti tijekom sudskog postupka, recimo počne parnica i onda shvatite da previše novaca trošite, da na ročištu vam je, ne znam, imate pola sata vremena, većinom govore odvjetnici, vi ne možete jer sudac je raspisao novo ročište, previše predmeta je. A koji su razlozi zbog kojih treba ući u postupak medijacije? Nekako vam je sve to nezgodno, sad ići na sud, došlo je do konflikta, dođete u instituciju, dođete kod medijatora, podnesete prijedlog, na našim internetnim stranicama se može naći obrazac prijedloga, kažete ja bih želio tako pokrenuti medijaciju, želio bi sa svojim, ne znam, partnerom to riješiti na miran način. Razne vrste sporova kao i onih koji su već na sudu mogu biti predmet medijacije.
Može biti parnica, može biti pred trgovačkim sudom, znači građanski postupci, upravni postupci. Znači, spor se može voditi o svim pravima s kojima stranke mogu slobodno raspolagati. Prema novom zakonu, kada se radi o naknadi štete, sud je obavezan pokrenuti postupak medijacije prije suđenja, a i vi sami možete pokrenuti postupak. Možete nazvati nekog od medijatora, možete nazvati našu instituciju. Ako ste u tijeku postupka na sudu, pa sud predloži medijaciju, medijacija može biti i sudska medijacija koju vode onda njihovi medijatori koji su na popisu. Tako da se može se nazvati bilo koja institucija koja je upisana u registar. Prošle godine naša sugovornica otvorila instituciju u Rijeci za obučavanje medijatora kako ne bi morali ići u Zagreb. To je obuka, osnovna obuka za medijatore koja traje 40 sati, provodimo ju 5 dana po 8 sati. Nakon toga, i to je strogo propisan program, nakon toga polaže se ispit. Ne trebate imati uvjete, ne morate biti pravnik, to obično ljudi pitaju. Možete praktički biti iz bilo kojeg zanimanja. Zato među medijatorima ima i psihologa, posrednika u prometu nekretninama, jer sporovi su skroz različiti, a i medijatori su potpuno nepristrani te ne donose odluke već zajedničko rješenje. Osnovna stvar kad mi kažemo medijaciji da zapravo mi nismo suci. Mi smo samo tu da probamo dvoje ljudi koji su u problemu, u konfliktu, kako bi se rekao sukobu, jel? Da probamo ih nagovoriti da približe svoje gledišta, stajališta ili neke tvrde stavove. Jel? Govori nam profesor emeritus i medijator koji je govorio na predavanju o mirnom rješavanju sporova. Da gledate u čem je problem u ovoj medijaciji, jel? To je zapravo problem između dvoje ljudi. A čim je problem između dvoje ljudi, tu su emocije, jel? Tu je kako ih prepoznati, kako ih razumjeti, kako se s njima nositi, odnosno upravljati. A emocije su nešto čime svaki medijator mora znati upravljati. Dosta korisna stvar za medijatore koji će imati različite, vrlo teške okršaje između dvoje ljudi. Tu morate imati jednu visoku razinu te emocionalne inteligencije ili kompetentnosti da biste uopće mogli rješavati probleme. Prvo medijator održi sastanak s jednom stranom, zatim s drugom, a tek onda se pristupa zajedničkom sastanku, a zanimljive su i lokacije na kojima se može održati. Može biti negdje, ne znam, uz ručak vani gdje ste se s partnerima dobro osjećali, pa mislite da ćete možda tamo riješiti. Znači, u jednom, to nije formalan postupak kao na sudu, jer praktički o formi odlučuju same stranke u postupku. Nema sankcija ako se nakon pokrenute medijacije odustane te se predmet vrati na sud. Medijatori su uspjeli pomiriti i gotovo nepomirljive. Bilo je dosta slučajeva gdje stvarno su to tvrde glave. Ali malo po malo kad vi njima objasnite i kad ih saslušate i jednu i drugu stranu, čim čovjek počne pričati, on sam sebe bolje razumije nego kad u glavi on to nešto smišlja i uvijek misli da je on jedini koji je u pravu. Upravo smo u razdoblju spajanja nespojivog na političkoj sceni, pa smo predložili medijatorima da se uključe. To bi mi jako dobro došli samo naravno znate da se, ako je ko ego trip, to su vam političari. Stoga, ne budite kao političari, izbjegavajte nepotrebno pokretanje sudskih postupaka, a i rasteretite sudove. Provedba projekta Centinos započela je danas kick-off konferencijom u Rijeci, a vodeći partner na projektu je Primorsko-goranska županija. I krajnji cilj je upravo uspostava tog Centra za socijalne inovacije sa spektrom inovativnih koncepata koji će se implementirati u pružanje socijalnih usluga, posebno osoba starije životne dobi, u našim domovima i u klubovima. Predstavljene su dobre prakse iz Europe, kao i 6 inovacija koje će se već kroz trajanje projekta implementirati. Sa slovenske strane partneri su visokoškolska ustanova Alma Mater Europea i njihov dom Nine Pokorni iz Grmovja. Oni će krenuti sa apiterapijom, to je znači liječenje, jedno inovativan jedan koncept liječenja ubodom pčela. Mi ćemo biblioterapiju uključiti u naše socijalne inovacije, terapiju glazbom, učenjem novih vještina, virtualnu stvarnost i terapiju kućnim ljubimcima. U terapiju glazbom bit će uključena poznata imena iz Rijeke.
jer tko je empatičniji od umjetnika? Konačni cilj ovog projekta puno je širi od ove prekogranične suradnje u sklopu programa Interreg Slovenija-Hrvatska za razdoblje 2021-2027. Nama je cilj i sa slovenske i sa hrvatske strane napraviti prijedlog nacionalne strategije razvoja socijalnih inovacija sa akcijskim planom, temeljem kojega bi se pokušalo onda jedan puno kvalitetniji model uključivanja socijalnih inovacija kod svih pružatelja socijalnih usluga. Jedan od partnera je Sveučilište u Rijeci putem Zaklade Sveučilišta, koje će koordinirati suradnju partnerskih organizacija, točnije. Proces izmjena i dopuna, odnosno izrade kurikuluma koji je usmjeren na skrb i prema starijim osobama, a koji će se integrirati u spoznaje s projekta, te educirati nastavnike i studente na temu učenja zalaganjem u zajednici. Uključivanjem visokoškolskih ustanova, cilj je analizu i rezultate pružanja socijalnih usluga temeljiti na znanstvenim osnovama. Kako sad galopirajuće napreduje kognitivna neuroznanost i sva ta saznanja su nam jako važna da ih implementiramo u pružanju socijalnih usluga. U konačnici, cilj ovog projekta koji traje 2 godine je prije svega ljudski. Što ćeš važnije nego dati svoj doprinos da kvaliteta života ljudi bude bolja? A ovdje je nama ljudi o kojima ćemo naročito povesti računa su osobe starije životne dobi. Dom za starije osobe Kantrida kao dio projekta već provodi neke od inovacija poput terapije kućnim ljubimcima. Ukupna vrijednost projekta je oko 862 tisuće eura, od čega se 80% sufinancira bespovratnim sredstvima. Majice, haljine, kaputi i obuća mogla se naći na humanitarnom buvljaku pod nazivom Ormar ljubavi. Cilj ovog studentskog projekta bio je potaknuti građane na razmišljanje o održivosti i humanosti, a sam naziv ima posebno značenje. Zatvaramo cijeli nekakav krug kupoprodaje, odnosno ljudi doniraju odjeću i na kraju je kupuju. Odnosno daju iz svog ormara u naš i izražavaju neki svoj humanitarni rad i ljubav prema drugima. Buvljak je organiziran 3. godinu za redom, a ove godine sav prihod je namijenjen udruzi Koga briga. Oni su aktivni u organiziranju plivačkih maratona i na taj način znam za udrugu. Znam ko su ljudi koji drže i na taj način smo ostvarili suradnju. Projektom žele potaknuti javnost da svojim malim doprinosom mogu djelovati za veći cilj. Smatram da je jako bitno da se pomaže i skuplja za ljude kojima je to potrebno i mislim da je ovo sve jako lijepo organizirano pošto sudjeluje jako puno mladih i lijepo je da motiviramo sve mlade da se uključe u nešto kako bi pomogli drugima. Kroz protekle 2 godine prikupljeno je 1479 eura u humanitarne svrhe, a cijene robe su pristupačne. Cijene su od 5 do 8 do 10 eura, ovisi o proizvodu, ali oko 8 eura je neki maksimum, nisu toliko skupe cijene. Stavili smo otprilike da si svako može priuštiti kako bi svako mogao sudjelovati u pomaganju. Odjeća koja se ne proda donirat će se kući utočišta za beskućnike, a ponuda je bila raznovrsna. Našla sam dres od Rijeke i našla sam Andy Warhol hudicu. Jako sam zadovoljna. Jesam nešto za mene i za moju kćer, a volim podržati ovakve akcije. Predmeti su se prodavali u zamjenu za humanitarne donacije zajedno s platinim torbama skrojenim od liječničkih kuta koje su donirane u sklopu inicijative Da kuta ne odluta. Prikupljeno je više od 100 kuta, a skrojeno 40 platinih torbi. Točno u 9 sati i 54 minute na Riječki kolodvor stigao je prvi vlak u sklopu međunarodne sezonske linije koja će svaki dan voziti na relaciji Trst, to jest Vila Opičina, Rijeka preko Slovenije. Ovo je jedan prvenstveno pilot projekat zajedno sa srednjoevropskom inicijativom i naravno prilagođen je prvenstveno za turističke svrhe, dolazak turista vezano za cijelu zelenu tranziciju i smanjenje emisije CO2 i to je jedinstvena kombinacija da možete putovati vlakom i biciklom. Vlak je krenuo iz Italije u 7 sati i 50 minuta, a osim uzvanika stigli su i prvi putnici s biciklima. Koli treno si la prima volta, čekaj pa sam arrivato a prenero, sauti u Sitirol.
i neće se vratiti odmah isti dan vlakom. Ne znaju ni koliko će ostati. Ova linija prometovaće u sklopu EU projekta Sustance i njegove inicijative Train and Green koja potiče održivu mobilnost i turizam. Connection from Trieste to Rijeka is one of the best possibility for try to have for share our nature, our territories, our beauty. And so we are very, very happy to reach this goal and we hope in the future we can extend this pilot project. O uspješnosti ovog projekta ovisit će i njegova budućnost, a cijene su promotivne. Povratna karta iznosi 16 eura, a prijevoz djece do 6 godina je besplatan. Ova linija, ja ne znam nakon koliko desetljeća se uvodi kao takva po prvi put, očekujemo da će biti interesantna, pogotovo zbog biciklista, da će biti značajno posjećena, cijene su kao takve promotivne i to će nam dati podlogu da vidimo za buduću iduću godinu kako ćemo to sve skupa organizirati. Vlak u Sloveniji staje u Sežani, Divači, Pivki i Ilirskoj Bistrici, a upravo su Slovenci bili zaduženi za dobru atmosferu u vlaku i na kolodvoru. Se samo smo pripeljali naš lik literarni Brkonjo Čeljusnika in spremljeval Kodarko. To je zgodba našega pisatelja Bogomirja Maganja. Pripeljali smo seboj fantes harmoniko za veselo vzdušje in pa našega soseda opernega pevca Jureta Počkaja. Ideja ob 10 začnemo vaje, tako da meni se zdi, da bo ta linija prišla zelo prav meni. Danes bom koristil obe smeri, ker zaključim vaje ob 3. Ja, ob 6 grem nazaj, ker imamo še vaje za Rensko zlato. Jure će tako biti prvi stalni putnik na ovoj liniji, a vjeruje kako će preko ljeta linija biti pravi pogodak. Za Slovence je ta ura za čez poletje dobra, ne? 10, nazaj se gre za 6, tako da jaz mislim, da bi to moglo biti dobro. Ono čemu se svi nadaju je kako će moći i Riječani uživati u ovoj liniji da u jednom danu posjete Trst vlakom i vrate se. I think would be a good idea new extending this kind of project and I hope next year we can do this kind of. Ali isto tako se nadam da će linija biti u budućnosti prilagođena malo više i stanovnicima i građankama i građanima Rijeke i da će oni moći u istom danu putovati do Trsta i vratiti se u Rijeku. Osim putnika i gradonačelnici Rijeke i Trsta pozdravili su ovakvu suradnju, a priželjkuju je na puno većoj razini kao nekad u povijesti. Mi fa molto piacere di essere qui oggi e spero che tu mi raggiungerai a Trieste e cominceremo a collaborare perché credo che questa zona veramente potremo fare delle cose straordinarie. Jako mi je drago da je obnovljena ova linija između Trsta i Rijeke i da u stvari naši ljudi koji su stoljećima, rekao bih, gravitirali jedni drugima, imaju ovaj oblik prijevoza. Prijevoz do centra Trsta iz Opičine je osiguran i autobusima, elektromotorni vlak u vlasništvu je Slovenskih željeznica, kapaciteta 235 sjedala. Vlak u povratku kreće iz Rijeke u 18:25. We'll be right back.